automatsko lijepljenje trakom s dvostrukom glavom oko stroja za vrtvljenje, brzina 34 boce u minuti, poboljšava učinkovitost proizvodnje. Struktura namota je jednostavna, a traka se može brzo namjestiti i zamijeniti. Električne i pneumatske komponente cijelog stroja izrađene su od poznatih proizvođača u zemlji i inozemstvu, a kvaliteta je pouzdana i stabilna. Struktura je razumna i stabilna, prikladna i brza te jednostavna za održavanje. To je idealan stroj za pakiranje različitih oblika limenki, kutije, boce, posude, staklenke, bačve i bačve.